Dobar dan vama i očekivanja su takva da očekujem da će građani izaći na predsjedničke izbore. Mislim da je to važno za demokraciju, ali važno je tko će našu zemlju predstavljati i kako će je predstavljati sljedećih 5 godina. Prema tome, ja pozivam građane da izađu na ove predsjedničke izbore kako ne bi drugi odlučivali umjesto njih, da iskoriste to svoje biračko pravo i da izaberu predsjednika koji će najbolje predstavljati zemlju kako u Hrvatskoj, ali tako i u svijetu.